relativno škrtom materijalu. Njega nema uopće mnogo. Da, ali njegov naboj je bogat. Tako je. Tako je. Jeli? To se vidi ovdje. Ja bih se usudio reći da u čitavom manualu ja zapravo raspolažem sa dvije generalne ideje. Jedna ideja je jednog određenog hoda, to su te oktave, a druga ideja je vrlo jakih trilera i tremola. Jeli? Na tome svemu sam ja izgradio to svoje djelo.